Šokantna istina je da smo možda bliski saznanju istine o jednog poznatog kriminalnog slučaja, ali pitanje ostaje, ubio li je? Na kraju ću ti pokazati presedan koji će vjerojatno biti povijesni. Ja sam vaš voditelj danas, a sad se vraćamo našoj temi. Kada govorimo o kriminalnim slučajevima, često se zapitamo kako je točno sve došlo do toga. U slučaju koji smo danas izabrali, imamo nekoga tko je bio optužen za težak zločin, ali je njegova sudbina još uvijek nije riješena. Naš cilj je da istražimo detalje ovog slučaja i pokušamo doći do zaključka. Prvo, moramo pogledati kronologiju događaja. Optuženi je bio u vezi s žrtvom i imao je motiv da je napadne. Međutim, postoji i druga strana priče, svjedočenja ljudi koji su ga poznali i tvrde da on nije bio u stanju učiniti takvu stvar. Drugo, moramo razmotriti fizičke dokaze koji su pronađeni na mjestu zločina. Ovdje se pojavljuju mnoga pitanja, je li optuženi ostavio neke tragove, ili je netko drugi bio uključen u ovaj slučaj. Treće, psihološki profil optuženog je također važan dio ovog slučaja. Istražitelji su radili detaljnu analizu njegovog ponašanja i navika, ali i dalje postoji velika dvosmislenost oko njegove krivice ili nevinosti. Sve ovo dovodi do jedne velike tajne, koja je istina iza ovog slučaja. Naš cilj je da objasnimo što se desilo i da damo gledaocima dovoljno informacija da sami donesu svoj zaključak. Na kraju ću ti pokazati jedan presedan koji će vjerojatno biti povijesni, iznenadna promjena u slučaju koja će vjerojatno rasporediti sve što smo do sada znali. Pretplati se za novu istinitu priču svake sedmice. Zaprati trag tame i uključi zvonče.